Paradoks, tržišno ludilo ili novo normalno? Eksplozija i globalni rast cijena zlata zaustavljen je u 9. tjednu. Pa eto, nije uspjelo ostvariti povijesno najduži niz od 10 tjedana za redom. Ali je više puta probijalo najvišu cijenu u povijesti. Napuhani balon ili jedina referentna investicijska točka u globalnom tržišnom kaosu? Analiziramo u drugoj strani HTV-a. Što se to događa sa zlatom i zašto je postalo tržišni hit i dostiže nove rekorde? Analitičari starog kova reći će vam da to nema smisla. Jer nakon što je američki predsjednik Nixon ukinuo zlatni standard 1971. godine, došlo je do očekivanog pada cijene zlata. Rast američkih kamatnih stopa i globalno širenje petrodolara gurnuli su središnje banke svih država svijeta prema američkim obveznicama kao glavnoj imovini za držanje nacionalnih rezervi. No, od 2020. centralne banke mijenjaju stav i ponovo kupuju zlato. Prodavači tvrde zlato je dugoročno najisplativija investicija. U zadnjih 20 godina naraslo je 430%. I nakon toga nemate što reći. Osim, možda da su vam zaboravili reći kolika je u tih 20 godina bila inflacija i obično prešute povijesne padove zlata. I onda ove godine opet isti trend. Zašto? Što je to podiglo cijenu do nikad ranije dostignutih $4.398 za uncu, analizira gospodin Vladimir Potočki, direktor sektora investicijskog zlata u Aurodomus grupi. Gospodine Potočki, dobrodošli. Hvala. Pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, vi ste 22 godine bili u klasičnom bankarstvu. Da ste sad u tom istom bankarstvu bili tvrdili da ova eksplozija i rast nema smisla. Da li nešto ima smisla ili nema smisla ne ovisi o tome koji posao radite i čime se bavite, nego već činjenice. Sama činjenica da je zlato poraslo znači da su situacije na ekonomskom tržištu upitne. Prije svega, da li ima smisla što smo u zadnjih 5 godina izgubili 50% vrijednosti novca zbog inflacije? Da li ima smisla da svaki tjedan 5 do 7 tisuća ljudi gine u Ukrajini? Da li ima smisla što su centralne banke 1880. godine imale 90% zlata unutar deviznih rezerva, a 2007. pale na svega 9%, danas na nekih 30%? O tome treba razgovarati. Ono što je jako važno spomenuti i sjetiti se Marija Dragija, nekadašnjeg guvernera, odnosno predsjednika Europske centralne banke, koji je rekao što god je potrebno u cilju spašavanja Europske unije i eura, da će napraviti, odnosno tiskat ćemo eura koliko treba. Tiskat ćemo eura koliko treba, drugim riječima relaksirati tiskanje novaca. Svaki mjesec je tiskano preko 60 milijardi novaca, odnosno otkupljivane su obveznice i time na tržište je stavljena likvidnost. Inflacija je porasla zbog toga što je u tom trenutku bila mala. Tada su se plaćale čak i negativne kamatne stope na depozite, pa su opet štediše gubili i povećana je inflacija, ali je porasla ekonomija. Drugim riječima, sve je pogodovalo rastu cijene zlata. Dobro, ali zašto baš zlato? Otkud fascinacija ljudi zlatom? Pa u periodičkom sustavu prirodnih elemenata od ukupnih elemenata 75% otpada na metale. Od tih metala Au79 ili zlato je zapravo ono što fascinira homo sapiens ili građane. Zašto je tome tako? Zato što osim što je rijedak metal, a to svi znamo, on je neuništiv. Neuništiv je zato što možete ga istaliti, možete ga podijeliti, možete ga pretvoriti u kovanicu, možete ga pretvoriti u žicu, možete ga svesti na razinu jednog atoma, ali uništiti ga ne možete. Možete ga zakopati prije 1000 godina i danas ga otkopati, on neće rđati, bit će i dalje sjajan, bit će postojan i konstantan. Fizičari su zapravo kroz svoju studiju došli do toga da je zlato, kao i drugi neki teški metali, nastali sudaranjem neutronskih zvijezda. Prije nastanka Zemlje, ma ne samo prije nastanka Zemlje, nego i prije nastanka sunčevog sustava.
Drugim riječima, govorimo o metalu koji je nastao prije nekoliko milijardi godina. Samim time zapravo zadiremo u neku vječnost, konstantnost i postojanost. To ga čini zapravo interesantnim i zbog toga kada uzmemo ovu polugu od kile, dodirujemo zlato, držimo ga u ruci, zapravo je to najbolji oblik dodira fizičkog metala, odnosno tvorevine u vječnost. Zbog toga je on odabran kao novac, ali ne kao sredstvo razmjene, nego kao očuvanje vrijednosti. On je bio postojan prije 1000 godina, danas bit će i zauvijek. Bez obzira na sve ljudska dostignuća i tehnologije koje je zapravo čovjek stvorio. Znači držimo ga kao nekakvu mjeru vrijednosti. Možda još da pripomenemo da zlato isto tako je otporno čak i na kiseline, da ga ne mogu otopiti. Ne samo na kiseline, nego na nuklearnu eksploziju. Dobro. Dobro, onda, ako je tome tako, zašto onda jedan od najpoznatijih svjetskih ulagača, Warren Buffett, kaže protivi se ulaganju u zlato jer kaže zlato ništa ne proizvodi, zlato ne dodaje gospodarstvu nikakvu novu vrijednost, zašto bi ga onda ljudi kupovali? Pa mislim da strategija ulaganja Warrena Buffetta je puno sličnija ulagača u zlato nego što to ljudi misle. Prije svega Warren Buffett ide na long run. Kad ga je Jeff Bezos pitao, dobro Warrene, reci zašto drugi investitori ne kopiraju tvoj poslovni model, onda je rekao samo iz jednog razloga što se često puta investitori žele obogatiti u vrlo kratkom roku ili preko noći, a ja radim na duge staze. Jednako vrijedi i za ulagače u zlato. Međutim, ono što bih htio reći je da Warren Buffett ima jednu vrlo pametnu dugoročnu strategiju, a to je da njegov holding koji funkcionira kao fond se financira iz svojih sredstava, odnosno svake godine reinvestira svoju dobit. Kupuje tvrtke, kupuje udjele i na taj način povećava svoj portfelj. Ono što Warren Buffett jednostavno nije rekao je da osim što ne ulaže u zlato, ulaže u tvrtke koje se bave eksploatacijom zlata, drugim riječima indirektno je vezan i za samo zlato. Dakle, ulažu i u rudnike zlata i u kompanije koje se bave zlatom, a u samo zlato ne. Dobro, ali ajmo probati ovako. Prosječnom gledatelju objasniti. Prihvatimo to da je zlato na dugi rok puno manje rizično od ulaganja u dionice, ali ne nose li dionice veći prinos? Dakle, ja dobivam veći prinos na isto ulaganje. Evo, ja sam pokušao tu napraviti nekakvu analizu. Dakle, ja sam recimo prosječni građanin koji se ne razumije puno u dionice, nisam ekspert, ali računam dobro. Ulagat ću u Standard & Poor's 500, dakle, to je prosjek ili indeks najboljih američkih kompanija. Od 2000. godine pa do danas imao bi prinos od 600%. Vidite kako ste dobro prošli. No, Ilija Koka je davnih dana rekao da bi znali koliko je nešto dobro, koliko je nešto loše, potrebno je usporediti. Ilija Koka je inače bio vrhunski menadžer Forda. Nakon toga Ford je bio vrlo ljubomoran na njega pa je prešao u Chrysler i počeo raditi za $1. Naravno, $1 godišnja plaća ubrzo se pretvorila u velike iznose bonusa jer je od Chryslera napravio ono što je Chrysler danas. No, kad govorimo od S&P 500, dobro je uspoređivati sa zlatom, dobro je zlato uspoređivati sa nekretninama i drugim klasama imovina da zapravo vidimo što koja klasa donosi kroz neka razdoblja. I to je jako dobro. S&P 500 kao dionički indeks number one na tržištu kapitala Sjedinjenih Američkih Država ima razni spektar kriterija ulaganja. Jedan od njih je isto tako da od 2013. godine, kada je prvih 10 dionica činilo 14% kapitaliziranosti, 2024. to je prešlo na 40%, što je jako visoko, odnosno velika je koncentracija kapitala u malom broju dionica. Druga stvar, od 2000. godine pa do danas onaj koji je uložio u zlato bolje je prošao u odnosu na one koje su uložili u S&P 500. To ne znači da jedno isključuje drugo. Znači, kad govorimo o različitim klasama imovine, govorimo o takozvanoj diversifikaciji. Ne znači da ulaganje u jedno je bolje od drugog u svim periodima koje kroz dugi period prođe. Ono što je važno reći je da investitori u S&P 500 imaju prinos od 600% koji su spomenuli kad govorimo u dolarima, u fiat valuti. Ali kad bi ga stavili u kontekst zlata, onda bi vidjeli da je njegov prinos 70% manji u odnosu na ono što ste spomenuli. To znači da bi zapravo
S&P pao 70%, a ne bi narastao 600. Tako je. Ono što je važno isto tako napomenuti da kad govorimo o ulaganjima u dionice, u tržište kapitala, onda takvo ulaganje ima rizike tržišnog modela, dok zlato to nema. Dobro, kako bi onda protumačili ovaj tržišni trend koji gledamo od početka ove godine, dakle da je nakon 9 tjedana rasta i stvarno rekordnih all-time high od $4.398 za uncu, da ipak palo za preko 6% i završilo na $4.000. Da. Malo je stalo. Ne stalo, malo je išlo u rikverc. Da. Ja ne bih to nazvao nekim padom i trendom, nego bih rekao o jednoj korekciji. Zapravo, kao i tržište kapitala, tako i zlato je burzovna roba i ona oscilira, znači mijenja se svakih 5 minuta i reagira na geopolitiku, na inflaciju, na snagu dolara, na kamatne stope, na ratove i tako dalje. Tako da u ovom smislu korekcija cijene dogodila se u trenutku kad je američki predsjednik Donald Trump rekao da ipak možda ne bi bilo zgodno da Kina plaća 100% carina, nego da ipak bi bilo oportunije da to bude 10%. U trenutku kada je Powell, znači predsjednik rezervi, odnosno centralne banke, federalne banke Amerike, rekao da u prosincu mjesecu ove godine neće nastaviti sa smanjenjem kamatnih stopa obzirom na to da bi se inflacija mogla opet povećati. I ono što je bitno napomenuti, obzirom na visoki porast zlata koji je ove godini bio preko 40%, pojavili su se špekulanti na kratke pozicije. Znači, kroz margin pozicije ušli su u zlato kada je cijena zlata pala, ipak su odlučili ne produžiti je, odnosno saldirati je i zato je cijena zlata u tom trenutku doživjela korekciju. Pa čak i ako usporedimo od početka godine preko 40%, ovih 6% pada, još uvijek prilično dobro. Kupuju li Hrvati zlato? Koliko ste vi uspjeli Hrvatima prodati zlato ove godine? U ovoj godini procjena je da je u prvih 10 mjeseci u Republici Hrvatskoj prodano oko 700 milijuna eura zlata, što je točno više od 100% u odnosu na 2024. godinu. Procjena je da bi se do kraja godine moglo govoriti o milijardi eura prodaje investicijskog zlata. No, da bi rekli i pojasnili gledateljima koliko je to puno ili malo, 2023. godine je u Republici Hrvatskoj promet nekretnina bio na razini 9 milijardi eura, a investicijskog zlata 350 milijuna eura, što je zapravo oko 3,4% u odnosu na promet nekretnina. Ove godine, ako govorimo o padu prometa nekretnina za neki 20-30%, a rasta prodaje investicijskog zlata više od 100%, govorimo o tome da je rast prodaje investicijskog zlata u odnosu na nekretnine oko 17%. Tim želim reći da investicijsko zlato u Hrvata postaje fiksna komponenta portfelja, ali i relevantna klasa imovine. Dobro, jel to znači da stvaraju svoj vlastiti mirovinski fond? Opekli su se na raznim drugim vrstama ulaganja, a nekretnine im se čine nedovoljno likvidne, a zlato je prilično likvidna stvar. Ma ne čine to samo Hrvati. Recimo, kad govorimo o bankarskom sektoru, onda je Societe Generale zapravo izjavio prije mjesec dana da je on svoju poziciju u zlatu povećao na 10%. Mirovinski fondovi u Njemačkoj, Nizozemskoj i nekim drugim zapadnim zemljama zapravo povećavaju fiksnu komponentu zlata u svojim fondovima. Fond menadžeri komercijalnih fondova imali su prije 60-40 opciju, 60% dionice, 40% obveznice. Danas su već prešli na 70-20-10, 70% dionice, 20% obveznice i 10% zlata. Možda govorimo o presedanu, možda govorimo o tome da je u prethodnim godinama zlato bilo podcijenjeno. Međutim, pokazalo se da u kriznim vremenima zapravo zlato ima takozvanu negativnu korelaciju u odnosu na druge klase imovine i služi kao buffer za postizanje boljih rezultata samog fonda. Ali slušajući sad ove vaše statistike koje ste mi rekli, znamo da je Hrvatska prodala svoje zlatne rezerve 2001. ili 2002. godine. Onda ih je naknadno kupila nešto kad smo ušli u euro, ali po ovim vašim izračunima ispada da zapravo Hrvati imaju više zlata nego što ima Hrvatska narodna banka. Da, u 2025. godini govorimo da će Hrvati kupiti negdje oko 8,5 tona zlata
Istina je da je Hrvatska narodna banka 2002. 2003. godine prodala oko 13 tona zlata, no nije pošteno i nije korektno danas komentirati odluke koje su donešene prije 20 i nešto godina, obzirom da kontekst i financijska situacija je bila obrnuta. U tim godinama mnoge centralne banke na svjetskoj razini prodavale su svoje zalihe zlata, odnosno zlatne rezerve i kupovale državne obveznice Amerike. Iz razloga što je non plus ultra rizik bio znači na strani obveznica, de facto nisu bile rizične, a pri tome nosile su prinos, odnosno kamatnu stopu i u tom smislu oportunitetni trošak je išao u korist državnih obveznica SAD-a. No, 2015. godine sa tiskanjem novaca taj trend se drastično promijenio i to vam je razlog što opet rastu zlatne rezerve unutar deviznih rezervi centralnih banaka, ponajprije Kine, Indije, Turske, Poljske, ali i drugih središnjih banaka u procesu takozvane dedolarizacije. Dobro, to vidimo i sad. Uvijek nekako ide taj trend kako ide dedolarizacija kod centralnih banaka, tako i na tržištu raste količina kupovine zlata. Dakle, zapravo zamjenjuju jednu imovinu drugom. Kina tu predvodi. Kina jako puno kupuje zlata na mjesečnoj razini. To dovoljno drži visoko razinu cijena na tržištu. Što ako centralne banke odjedanput odluče prestati kupovati zlato, hoće li to onda srušiti tržište zlata? Pa o rušenju i cijene zlata ne možemo govoriti, možemo govoriti uvijek o korekciji. Ono što je važno napomenuti jest to da najveće količine deviznih rezervi što se tiče postotka imaju Sjedinjene Američke Države i čuvaju Fort Knoxu, zatim slijedi Njemačka, Italija, Francuska. Među njima rekao bih da je Vatikan koji nije dužan financijska izvješća službeno podnositi, ali neslužbena izvješća kažu da ima duplo više zlata od Bank of Italy, znači od Centralne banke Italije. Centralna banka Kine imala je do prije 2-3 godine tek oko 3% zlatnih deviznih rezervi. Danas su oko 6,6 ili 7%. Da bi sustigla Ameriku, Njemačku, Italiju ovim tempom, a to je 500 tona mjesečno, trebali bi kupovati, 500 tona je godišnje, trebali bi kupovati idućih 13 godina. Znači oni 40 tona kupuju mjesečno, 500 tona godišnje, što je de facto cjelokupna proizvodnja, odnosno eksploatacija zlata u Kini. A i s druge strane, naravno, ne bi vjerojatno htjeli pucati sami sebi u nogu, jer ako povećavaju svoje zlatne rezerve, neće rušiti cijenu zlata. To je jedan razlog. Drugi razlog je što centralne banke kupuju tek 1/5 ukupnog zlata. 45% od ukupne količine zlata ide u nakit, 15% ide u elektroindustriju, 20% su privatni investitori. I nada sve ono što ste sami rekli, a neće sami sebi pucati u nogu, odnosno nisu investirali u zlato da bi na tome gubili, nego da bi se zaštitili i hedžirali svoje valute i svoje ekonomije u odnosu na dolar kao glavnu svjetsku valutu, odnosno takozvani petrodolar, čije komoditi, znači robe su na burzi. Dobro, lijepo je čuti da se različite centralne banke tako zaštićuju, da mijenjaju svoju strukturu, a lijepo je čuti i da zapravo o tome počinju promišljati i Hrvati. Probajmo se vratiti Hrvatima koje su otprilike najtraženije veličine i težine koje prosječni Hrvat kupuje. Da, za razliku od drugih klasa imovine, prednost investiranja u investicijsko zlato je zapravo to što je zlato djeljivo. Znači možete uzeti od 1 grama, 2 grama, 5 grama, 10 grama, to zovemo takozvani poklon program. A kad govorimo o ulaganjima ili štednji, onda govorimo o 20 grama, troje američkoj unci, 31,1 gram, 50 ili 100 grama. To su zapravo najčešće gramaže ili poluge ili proizvode koje Hrvati kupuju. Dobro, koliko je to otprilike 1 gram? To meni se, kad nekom kažete 1 gram, to djeluje jako malo. Dakle, to je... Ovo ovako izgleda 1 gram, jedna pločica koja košta danas negdje oko 135 eura. 135 eura, dakle veličine, ja bih rekao nokta. Međutim, ako ljudi odluče štediti u tome i ako zaista cijene se drže godinama takve, možda bi 135 eura, možda bi to mogli izdvajati mjesečno kao nekakav svoju štednju. Pa da, danas... Realno nosi im puno veći prinos nego što će ga dobiti u banci, a opet nekako mi se čini da je manje riskantno nego ulagati u nekakve druge klase imovine.
Pa gledajte, radili smo neko recentno istraživanje gdje je zapravo pokazano da 80% Hrvata ima averziju prema riziku. Znači, nema ulaganja u koje ne možete izgubiti. No, međutim, ako govorimo o konzervativnom ulaganju, definitivno zlato pripada jednoj klasi imovine koja ima najmanje rizike, bez obzira na svoje oscilacije o kojima smo prije govorili. Ono što je činjenica je da unazad 60-70 godina prosječni rast cijene zlata je preko 8 ili 9%. Ne trebate, godišnje. Ne trebate imati posebnu ekspertizu. Ono je zapravo takozvani ekonomski barometar na razini globalne geopolitike, ekonomije i svega onog što smo prije napomenuli. Drugim riječima, Hrvati upoznaju investicijsko zlato kao prihvatljivu imovinu i ono što je istraživanje pokazalo da 80% Hrvata čezne za fizičkim zlatom, ne papirnatim zlatom. Dobro, evo, to što držite u ruci je koliko? 10 deka? 10 deka ili 100 grama? 100 grama, dobro. Cijena trenutna? 11.400-500 eura. Međutim, ono što mene zanima, koje su još financijske mogućnosti ako posjedujete zlato? Primaju li to banke kao kolateral ili... Uglavnom, sve češće, i to je business as usual na zapadu, gdje se zlato koristi kao kolateral za takozvane margin call kredite. Kod nas je to već novija praksa. Ja sam uvjeren da će kroz vrijeme i hrvatske banke uvesti takve kreditne proizvode obzirom na količinu te klase imovine, odnosno investicijskog zlata koje je prodano u Republici Hrvatskoj. I samim time zlato neće biti kapital koji je zatomljen, nego moći će služiti kao takozvana financijska poluga za financiranje nekih projekata. Dobro, dok ste bili u klasičnom bankarstvu, jeste objašnjavali ljudima da, recimo, ako investiraju u zlato, da na to nema poreza, a ima poreza, recimo, na kapitalnu dobit ili na kamatu koju ostvarite na obveznice, osim državnih obveznica. Kad sam ja počeo raditi u bankarstvu, onda još uvijek se plaćao porez na investicijsko zlato. Ulaskom Hrvatske u Europsku uniju, onda je došlo do harmonizacije fiskalnih zakona Republike Hrvatske sa Europskom unijom što se tiče tretiranja investicijskog zlata, odnosno ukinut je porez na dodanu vrijednost, ali i porez na kapitalnu dobit za fizičke osobe, dok još uvijek postoji za pravne osobe. To je definitivno jedna od komparativnih prednosti ulaganja u zlato u odnosu na druge klase imovina, zato što svaki prinos, odnosno bolje rečeno svaka razlika u cijeni je u cijelosti vaša. Ne trebate platiti porez na tu razliku. Što nije slučaj kod dionica, odnosno dividendi, nije slučaj kod kamata koje na depozitnu štednju imate i nije slučaj kod nekretnina. Ono što je važno napomenuti je to da Hrvati danas na računima hrvatskih banaka drže 42 milijarde eura. 42 milijarde eura. Od toga je nekih 20-25% oročeno sa kamatnom stopom prosječnom 1,35%. Ako govorimo o inflaciji od oko 4%, Hrvati realno godišnje gube oko 1,6 milijardi eura. Drugim riječima, i 1 milijarda eura uložena u investicijsko zlato nije bila dovoljna da pokrije gubitak koji će Hrvati snositi obzirom na inflaciju koja im je pojela realnu vrijednost tih novaca. Tako da bilo kakvo ulaganje je per mus, znači nužno da bi spasili svoju imovinu. Znači kad govorimo o investicijskom zlatu, onda ono vam ne pruža adrenalin, nego već mir. Jedan dragi kolega koji sam nedavno upoznao rekao je, Vlado kaže, sreća je važnija od uspjeha, a mir je važniji od sreće. Znači imati zlato zapravo stvara vam ugodu i dojam da ako vam zatreba možete ga iskoristiti. Dao Bog da ga ne trebate nikad iskoristiti. Ono što je isto tako važno da je zlato likvidna imovina i uvijek je možete unovčiti i iskoristiti za ono što vam treba. Evo neka to onda budu i zaključne riječi našeg današnjeg razgovora. Gospodine Potočki, puno vam hvala na dolasku u emisiju i pojašnjenju svih ovih pojmova širem gledateljstvu. Hvala vama. Svako dobro. Hvala još jednom. Eto, i na kraju uobičajena ograda. Ovaj razgovor nije investicijski savjet niti poziv na ulaganje, kupnju ili prodaju zlata. Događaji iz prošlosti nisu jamstvo da će se isti trendovi nastaviti i u budućnosti.
Prije svake veće financijske odluke potražite savjest licenciranih posrednika. Poštovani gledatelji, hvala na pažnji i doviđenja.